Pozdrav ljudi, dobrodošli u još jedan video. Danas prolazimo CT stranu Miraža i najbitnije smokove na CT strani, čisto da znate, naučite za bilo koju poziciju koju čuvate. Biće tu neki sa prozora, sa B sajta, sa A sajta, za kon, short, šta god vam treba. Vi naravno, kao što znate, obavezno like, subscribe, napišite neki komentar, čisto da aktiviramo malo ovaj YouTube kanal, no oste neaktivni, gledate malo klipove, ali nek pišete ništa, da se dopisujemo malo bre. Imate Discord također, ukoliko želite da se družimo na Discordu, tamo se stalno čujemo, dopisujemo giveaway, klipovi, ovo, ono, neću ponavljam, zvučim kao pokvarena ploča, jer znam da hoćete što pre da uđemo u ovaj video da naučite smokove, a mi pre toga moramo da se zahvalimo sponzoru današnjeg videa. A današnji sponsor videa je Market CSGO. Market CSGO je najveći zapadni peer-to-peer marketplace sa preko 100.000 tradeova dnevno. Znate vi koliko je to? Kupujete i prodajete direktno od drugih korisnika, što znači da su cene mnogo bolje nego na drugim sajtovima. Kao što vidite ovdje na sajtu imate opciju i cheaper than on Steam. I kad kliknete na neki skin, daje vam grafički prikaz po kojoj se ceni taj skin prodavao u prošlosti. Također imate i Market Up klijent na koji se ulogujete i koji garantuje 100% sigurne tradeove. Tradeovi se sami kreiraju, pa je vaše samo da potvrdite na Steam Guardu. Prosto i jednostavno. Evo, i ja ću da stavim neki skin čisto da vidite kako je lako da se to proda. Imate mnoštvo depoziti, withdrawal opcije, uključujući i tradicionalne metode kao što su banka, GPay, Apple Pay, ali naravno i kripto. Ono što je također dobro kod ovog sajta, što imate instant withdrawal novca, tako da ne morate da brinete kad će da mi legnu pare, kad će ovo, kad će ono. Odmah leže bato. Imate link u opisu ovog klipa, tako da kliknite brzo, meni pomožete mnogo, odradite svoje tradeove i sve što vam treba, a mi se puno zahvaljujemo Market CSGO što su sponzorisali ovaj video. E pa hvala puno Market CSGO što su sponzorisali ovaj video, mi idemo direktno ovde u Mirage. E pa, ljudi moji, da vidimo kako to smokovati i šta smokovati kada se igra Mirage. Najbitniji smok koji treba da znate jeste da smokujete rampu ako igrate A site. Taj smok je prost i jednostavno. Znači dođete ovdje u Ropsu, ova pozicija se zove Rops ako niste znali, i stavite nišan ovdje i samo levi klik. Znači prosto i jednostavno je, nema nekih zavrzlama, razumete, nema gepova, nema tu dole gepa, nema ništa, znači možete lagano da igrati iza smoka. To je jedan od načina da smokujete rampu. Drugi način da smokujete rampu jeste da dođete ovdje, da kažem ovako, stavite ovdje nišan i bacite na levi klik, taj smok maltene pada isto malo dublje, tako da nekad postoji šansa da ovdje ima gepa, tako da pazite se, ali uglavnom kao što vidite, evo sad sam bacio, nema nikakvog gepa da može čovjek da vas vidi ako prilazite blizu, što znači da je smok 10 od 10. Ovo je možda glupo što objašnjavam, ali najlepši način da smokujete kon jeste da odbijete taj smok od ovog zida i imate smok za kon, čak i one way ovdje koji možete da igrate iza, da pokušate nešto, ovdje možete isto da napravite one way i da pokušate da nađete frag igrača koji krosuje, možda ovdje misli ovako pa hoće da krosuje, da ne pogleda ovdje. Mislim, većina igrača na malo većem nivou će obratiti pažnju na taj smok, ali u slučaju da, eto, igrate, možete da nađete lagani frag na nekom neobraznom igraču. Kad ste u prozoru, nema neki smok koji može mnogo da vam donese, možete da iskoristite onaj one way smoke koji bacaju svi živo, to je da stavite na ovu tačku i levi klik, ali mislim taj smoke na, ono da kažemo, malo većim nivoima se već obraća pažnja na njega dosta i igrači će biti spremni na ovaj one way. Ima još dosta one way smokova koje možete da bacite iz prozora, ali to ćemo nekom drugom prilikom, neki one way smokovi na Miražu. Short smokovi, da ne komplikujemo mnogo, imate one way ovdje koji možete da bacite, ali uglavnom sa shorta je najbolje da znate smok uz pomoć kojeg možete da resmokujete kon, jer uglavnom jeste i borba najviše za konektor, čisto da bi mogla da se splituje i tako nešto. Vi možete na shortu da igrate malo pasivnije, da dozvolite svom igraču ovdje iz kona da nastavi da igra agresivno i da možda, eto, pokuša da nađe još neki frag ispod prozora, da iskoristi ovo i da nađe još po koji frag. Što se tiče smoka za B kuću, mislim, najlakše vam je prvo da dođete da overavate B kuću ovako i onda da uzmete, ako vidite nekog igrača, samo bacite smok na levi klik i smokujete ovako. Ukoliko želite neki line-up da se osjećate sigurnije, taj line-up je da dođete kod ove kante, I sad da kažemo nišanite ovde, bacite na levi klik i taj smog kao što vidite udara tamo i savršeno smokuje kuću B. Možete da naučite i jedan i drugi, mislim svako će vam pomoći da eto zadržite malo B sajt i to. I još jedan tip koji bi vam dao jeste da taj smog čuvate uglavnom što duže možete. Iz razloga što ukoliko naravno oni se skupe da krenu ka B sajtu, vi možete samo da na primjer odbijete ovako smog, dođete ovde, gledate na primjer tu, pa onda možete da igrate iza, da nađete fragove, možete tu. Znači dozvoljavam da ga bacite defanzivno ovde, da ne mogu da vas očiste toliko lako, a da vi i dalje možete da tražite ovde fragove iza sajta, bez da brinete da vas ubijaju likovi iz B kuće. Ukoliko igrate ispod kuće i sad hoćete da se fokusirate na rampu, a ne bih želeli da previše obraćate pažnju na palas, naravno postoji šansa da čovek izađe kroz taj smoke, ali možete da bacite smoke ovako, znači bukvalno tu stavite nišan i samo bacite na levi klik i to će biti perfektan smoke za palatu uvek, znači bez ikakvog gepa, bez bilo kakvih gluposti, a prosto i jednostavno je da se baci. Ukoliko igrate prozor i sad vašim igračima treba pomoć za rampu, da se smokuje rampa, ipak bih vam preporučio da čuvate taj smog za konektor, ali recimo da hoćete da smokujete rampu, imate neku ideju da će oni doći tamo. Najlakši smog jeste da dođete ovde, imate ovaj kao slomljeni zid, dignete nišan ovde negde i samo bacite na levi klik i kao što vidite taj smog će udariti ovde tak, tak, tak i pada perfektno bez ikakvog gepa ovde za rampu. Možda će dozvoliti vašem liku koji igra ispod kuće da priđe ovde, pa eto možda ono hoće da pikuje kuću, pa dođe ovde, pa može da siđe dole, da igra iza. Znači dozvoljava dosta vašem igraču da radi šta god poželi na A sajtu. Ukoliko ste rotacija sa B i očekujete napad ka A sajtu i hoćete da pomognete svojim saigračima, najbolji način da uradite to jeste da dođete ovde ispred kuhinje, nišanite ovde i samo jump throw. Taj smoke će se odbiti ovde i lagano upasti u palatu, što će dozvoliti vašim igračima da ne brinu toliko o palati nego da se fokusiraju na rampu, pogotovo ako krenu smokovi A, čisto da možete dalje da zadržite tog igrača tu, da mora da izlazi kroz smok, a vi da se malo više fokusirate na rampu i da pokušate da nađete neki frag. Još jedan veoma dobar smok koji može da vam pomogne u većini slučajeva da iskoristite kao one way i da iznenadite svoje protivnike jeste da kada protivnici rade napad ka A i sad smokuju ovde džunglu i uvek iza tog smoka se baca molotov čisto da vi ne bi izašli kroz taj smok da pokušate nađete neki frag uz da kažemo neki flash od vaših saigrača, jeste da vi bacite već smok na desni klik, leti flash, vi dođete ovde i bukvalno iskoristite ovu kantu ovde kao one way i pokušate da nađete neki igrača. Naravno protivnici kad vide ovaj smog posumeće na nešto, spamovaće ovo, ali verujte mi u većini slučajeva ako imate dobar aim u tim situacijama, stresnim situacijama, naći ćete sigurno jedan, možda čak i dva veoma laka fraga, pogotovo ako vas vaši saigrači suportuju sa nekim fleševima, imate uvek jedan lagani frag, što vam čak dozvoljava da na primjer nađete frag, pikujete ovde, nađete frag i da se vratite unutra bez ikakvih problema, jer i ovde će takođe imati smoke, možete da se repozicionirate, bacite neki flash, pikujete i nađete neki frag. I jedan bonus smoke u ovim situacijama kada bude, na primer, tog executa jeste da dođete ovde, nišanite ovde i bacite na levi klik ovaj smog. Šta vam to dozvoljava? Jeste vi kao, protiv, ja im pomožem smokujem stairs, ali ovo vam dozvoljava da nađete ovde one way, da na primjer lik koji je izašao ovde i namešta se neke smokove, vidite, on vas uopšte neće videti, a vi ćete videti maltene ceo ovaj, da kažemo, apex ovde. Naravno, ukoliko ima njihovog smoka ovde, vi ne bacate taj smok, nego recimo, oni su bacili smok, i sad taj smog pada na stairs, vi ste ovde, overili ste da kažemo ko, nema nikog, spustili ste se mid i sad malo pre nego da istaknete smog dođete, nišanite ovde, bacite taj smog i sad naravno kad bude gužve, lete flashevi, smokovi, možda oni neće primetiti da je pao još jedan smog, neće čuti i vi samo dođete ovde, da kažemo, nišanite ovde apex, nađite frag, možete da ubijete igrače koji krosuju ovde, koji krosuju ovako, gledaju ispod kuće i to, tako da je perfektan smog u tim situacijama da nađete bonus frag u tom execute. To bi bilo to što se tiče najbitnijih smokova za Mirage CT strana. Ovo su basic smokovi, nisu mnogo komplikovani kao što ste vidjeli, tako da očekujem od vas da naučite i da iskoristite u sljedećim matchmaking FACEIT matchmavima. Možete čak i na Discordu došaljite smokove koje ste naučili i iskoristili ili možda koji su vam doneli neki dodatni frag. Vi kao što znate, hvala vam puno još jednom što ste gledali ovaj klip, nadam se da smo naučili nešto novo. Vidimo se mi u nekom sljedećem klipu, do tada, uživajte!